Složit ćete se svi da je situacija u Sisku toliko teška da po strani treba ostaviti sve oblike strančarenja i da svi koji imaju dobrobit građana Siska na prvom mjestu trebaju pokazati da su spremni surađivati, razmjenjivati ideje i stavove. Ja sam dogovorila, dakle, imajući u vidu podudarnost pojedinih programskih odrednica, stranke potpisnice u Gradskom vijeću grada Siska pružaju podršku gradonačelnici te su suglasne da će se pri radu u Gradskom vijeću voditi sljedećim načelom. Pri glasanju u Gradskom vijeću rukovodit će se isključivo ocjenom da li je prijedlog od interesa za građane Siska. U raspravi u Gradskom vijeću uvažavat će se argumenti i činjenice, a staviti po strani svjetonazorske i ideološke razlike. Podržavat će se svi projekti i inicijative koji osiguravaju razvojnu i solidarnu perspektivu građanima Siska. U raspravama se nikoga neće omalovažavati i vrijeđati, poštivat će se svačije pravo na različitost te štititi jednaki tretman svih građana Siska bez obzira na nacionalnu ili vjersku pripadnost ili bilo koju drugu različitost. Te posljednja, u Gradskom vijeću štitit će se dostojanstvo svih ugroženih kategorija stanovništva te promicati slavnu tradiciju Siska kao grada koji je uvijek, posebno u Domovinskom ratu, bio predvodnik borbe protiv isključivosti i ekstremizma. Vrlo namjerno potpisujemo prije sjednice Gradskog vijeća jer želimo napraviti oštar zaokret i odmah od dosadašnje prakse nedemokratske u Gradskom vijeću. Pa mogu reći konkretno za šta smo se zalagali, dakle da zaustavimo prodaju Zaostroga, odmarališta Zaostrog, to isto, evo, svi imaju isto slično mišljenje, dakle da ne nabrajam sad što se tiče sve infrastrukture, a to su bitna pitanja za ovaj grad, dakle to nas je, evo, ajmo reći, ponukalo da dođemo u ovu zajednicu, ajmo to tako nazvati, i da nastavimo rad i boljitak